Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u emisiju Loto 6. A prije samog izvlačenja pogledajmo iznose za koje večeras igramo. U ovom 85. kolu igramo za jackpot koji iznosi 181.103,80 €. A u igri Joker jackpot iznosi 66.888,93 €. U 2024. godini osvojeno je čak 7 jackpot dobitaka igre Joker. Pogledajmo koji su to Joker brojevi večeras izvučeni. 1 5 2 1 5 3 A dobitna kombinacija glasi 1-5-2-1-5-3. Odigraj sretni broj za sretnu Petrovu. Svaki dan 3 dobitnika nagrađujemo sa 500 €, a glavni dobitak druge igre iznosi 50.000 €. Svakom uplatom doniraš Petrovu bolnicu, a više informacija potražite na nutria.hr. Stigao nam je prvi večerašnji broj, 43. Trideset šest. Sedamnaest. Osam. 32 A dopunski broj je 2. Dobitna kombinacija glasi 8, 17, 30, 32, 36, 43 i dopunski broj je 2. Vrijeme je sada za poruke Hrvatske lutrije. Nije se sve promijenilo od kad sam dobio Eurojackpot. I dalje svakog petka igram nogomet s ekipom. Igraj Eurojackpot. Izazovi sreću i pokupi zgoditak života. Hrvatska lutrija, ponosni sponzor hrvatskih sportaša. A, i žena mi kaže da proba malo neke akcije. Ali ja to uvijek ziheraški. Iskoristi najbolje koeficijente i postani doktor Zicer. Legenda, majstor i inspiracija. Krobet. U klubu Srećkovića znaju da se grebati isplati, bez obzira ili Srećka dobitna ili ne. Kupi bilo koju čokoladnu Srećku i prijavi se putem SMS-a ili na www.lutrija.hr i ogrebi se za dvostruku priliku u nagradnoj igri i osvoji vrijedne nagrade. Hrvatska lutrija, ponosni sponzor hrvatskih sportaša. Slijede dobici ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Šestica nije pogođena, ali kao što možemo vidjeti, imamo jedan dobitak 5+1, nešto veći od 11.000 €. Čestitamo svim našim sretnim dobitnicima. Pogledajmo dobitke sljedećeg kola. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot koji iznosi 80.000 €, dok šestica iznosi 190.000 €. Odigraj Eurojackpot sam ili sa ekipom za 50 milijuna € i osvoji dobitak života. Poštovani gledatelji, to bi nam bilo sve za večeras. Lijep pozdrav! Poštovani gledatelji, u ovom 85. kolu igri Loto 6 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija.
8, 17, 30, 32, 36, 43 i dopunski broj je 2. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot koji iznosi 80.000 eura, dok je šestica 190.000 eura. Čestitamo svim dobitnicima i lijep pozdrav!